Akcija! Akcija! Ajmo svi tri. Ne, ništa. S jedne strane imamo RBA, a s druge strane imamo netokraciju. Zašto Engleska ne može izgubiti u šahu? Jer imaju kraljicu koja ne umire. Kako se hvali bahati IT-evac? Ali ona ti je direktorica, ne znam ti ono programa. Ovo i kraljica, pozdrav kraljici, još jedan. Tanja, please, možeš se nasmijati umjesto mene. Klasična direktorica, možeš ti ovo umjesto mene. Prijatelj, stalno priča o igricama, samo igrice, igrice, igrice. Rekao sam, super, Mario. Bios ili ne? Tu bios. Bios. Kaže, gdje ide pivo kad se vrati iz izlaska? Natrag u svoj bajk. Imala sam bolju verziju u školjku. Piši bo zbog ovog iskustva. Aj, ja ne znam kakav je to vikend bio, ali dobro. Kak se zove bizon koji je ustao iz mrtvih? Koliko šahista treba da zamijene žarulje? Za dijete je bitno da što ranije ima svoje obveznice.